i moliti ove svetoj misli za naše prvopričesnike, za nas sve, pred Boga smo slabi i greši, da pokajemo se za svoje grijehe i slabosti i zajedno recimo. Ispovjedam se, Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, ja sam griješio vrlo mnogo, mišlju, riječju i velikim propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj veliki grijeh, zato molim blaženu Mariju vas za djecu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, odpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Ovdje na gosti Gruhajina, otac nam šalje sunce svoga sina. Ovdje na gosti Bog s nama, slavi vječno prijateljstvo, a još više, grijeh nam briše. Pomolimo se. Bože, Ti si
vjerno vršimo njegove zapovjedi i činimo što mu se sviđa. A njegova je zapovjed ovo, da povjerujemo ime Sina njegova, Isusa Krista, i ljubimo jedni druge, kako nam je naredio. A tko vrši njegove zapovjedi, ostaje u Bogu i Bog u njemu. Riječ Gospodnja. Thank you.
evanđelja po Ivanu. Ja sam pravi krs, a moj vinograd otac vinograda. Svaku mladicu na meni koja ne rađa roda teže, a svaku koja rađa rod čisti da rodi više roda. Vi ste već čisti zbog riječi koje sam vam navijestio. Ostanite u meni, ja ću ostati u vama. Kao što mladica ne može sama o sebe, ako ne ostane na trsu, roditi roda, tako ni vi, ako ne ostanete u meni. Ja sam pravi trs, vi ste mladice. Ako tko ostaje u meni i ja ostajem u njemu, taj rodi mnogo roda, jer bez mene ne možete ništa učiniti. Ako tko u meni ne ostane, baca se napolje, kao mladica i sušči se. Potom ih se skuplja i ovdje baca na gore. Ako ostanete u meni, ako moja riječ ostane u vama, ištite što god hoćete i primit ćete. Otac se moj proslava ovim, da rodite mnogo roda i da se pokažete mojim učenicima. Kao što je Otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u ljubavi mojoj. Ako izvršite moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi. Kao što sam ja izvršio zapovjedi Oca svojega, te ostaje u ljubavi njegovoj. Riječ Gospodnja. Dragi prvopričesnici, prvopričesnice, dragi roditelji, braći i sestri. 12 prvopričesnika i prvopričesnica. 12 je simbolično broj. Isus je započeo svoje kršćanstvo, naše kršćanstvo, izborom 12 apostola. Samo 12. Ali njih 12, jedan je se ga izdao, namjesto njega došao je drugi. Ti 12 apostola su donijeli i proširili radosnu vijest svim ljudima. Kako? Zašto? Jesu oni koliko bili jaki? Nisu. Bili su slabi, bili su kukavice, bojali su se, bili su u strahu, ali bili su povezani s Isusom. A kad je čovjek povezan s Isusom, onda sve može. Onda će, zato Isus kaže u evanđelju, ko ostaje u meni, taj donosi mnogo, mnogo roda. Zato vi danas ćete, dragi prvopričesnici i prvopričesnice, primiti Isusa. Vi ćete povezani s Isusom. I ako cijeli svoj život budete povezani s Isusom, uvijek ćete donositi roda. Vi ćete ponos vašim roditeljima, vi ćete ponos našoj misijskoj zajednici, vi ćete ponos samima sebi. Zato nemojte zaboraviti, danas se povezujete još tješnije s Isusom. Jeste vi donijeli ove male, onaj mali grozd koji ste vi nacrtali iz vaša slika i zakačili ste za Isusa. I ako bude drugi povezani s Isusom, onda će uvijek biti dobro. Uvijek će biti sreće, blagoslova i svega dobro. Na ovu temu u školi jednom zgodom djeca su dobila zadatak da napišu sastavak ovoj temi. Isus je trs, a mi smo loze. Kako biti i ostati povezan s Isusom? I mali Nino je napisao otprilike sljedeće. Kaže, Miro je ovo rekao, napisao. Prije par dana u našoj kući sjedili smo na večer i odjedanput nestalo je struje. Tama je zavladala. Tata je, kaže, otišao, provjerio sve osigurače u kući. Vidjeli smo, svi osigurači rade. Otišli smo do susjeda, pogledali kod ti svjetlo gori. Samo kod nas nema svjetla. Što je se dogodilo? I onda je tata kaže, malo mu je napomjen, ako su osigurači svi u redu, negdje sa onog stupa odakle dolazi struja, moralo se tu nešto dogoditi. Jer iz istog stupa ide kod susjeda, oni imaju struje, mi nemamo. I kaže, onda je tata išao stupom, gledao kabel koji vodi prema našoj kući i što je otkrio? Otkrio je da je kabel
Miš je došao, progrizao kava i mi smo ostali bez struje. I kaže, dalje nastavlja mali Miro, e to je, kaže, slika kad i mi, ako ne budemo povezani sa Isusom, postaćemo bez struje. Nećemo imati dobrog tijela u sebi. A što je ovaj miš koji remeti, poremeti ono kavo, što je miš koji remeti naše odnose prema Isusu, to je naš krivo. Zato, dragi prvopričesnici, uvijek kada sagriješite nešto, pogriješite nešto, kada nešto loše učinite, što će se dogoditi? Vi ćete se pokušati odvojiti od Isusa. Neće Isus moći doći do vas da vas nahrani dobrim djelom, da budete dobri. Zato se trudite, ali imamo poslije ispovijed, da popravimo ono što nije u nama dobro. Da popravimo i da se zato se trudite uvijek. Da budete dobri svojim roditeljima, da ih slušate, da budete poslušni njima, da učite, a onda ćete biti povezani s Isusom. A onda je važna i molitva, da ne zaboravite da svaku večer, svaku jutro i svaku večer ostanete povezani s Isusom kroz molitvu. I hoćete li biti povezani? Želite li biti povezani? Vama, dragi roditelji, vaša djeca su odrastali i oni sada ulaze u godine kad je sve više i više zanima, ovo što danas sve mlade zanima, biti povezana društvenim mrežama. Važan im je internet, jer ako nema interneta, ne možeš gledati ni YouTube, ne možeš gledati ni program, ne možeš gledati ni puno tih stvari, ne možeš biti povezan sa prijateljima, prijateljicama, hlopca, čep, već kako se zovu sve ide i društvene mreže. Što je važno u takvim situacijama? Važno da imaju internet. Jer ako nema internet, ako nema povezanosti, ne mogu ni pogledati. Zato pravi roditelj, muda roditelj, svojoj djeci kaže sada im granica. Imaš vremena 2 minute, 5 minuta, pola sata, jedan sat vremena, zavisno koliko imaju učenja. A kad nemaju, imaju učiti trebaju, onda će mu da budete veći i sljučit će internet i morat će biti prisiljeni učiti. I zato je uvala na vam, dragi roditelji, mogućnost da vi budete kontrolori vaše djece. Kako vi možete kontrolirati u nas područje interneta, tako i možete kontrolirati na području vjere. Da bi ostali povezani vaša djeca kao pričesnici sa Isusom, vi ste oni koji moraju dovesti do Isusa, odnosno još uvijek ih voditi, dovoziti nedjelju na svetu misu. Morate im govoriti, morate im pričati, jer oni uče od vas. Jer uvala je moć onog isključavanja interneta i komunikacije sa vanjskim svijetom, ali isto tako i komunikacije s Bogom. Dakle, nemojte zaboraviti, kao što se ste do sada trudili vašu djecu odgajati, da ostanu i budu povezani s Isusom, tako i danas budite oni koji će ih kontrolirati, gledati na njih, paziti, znati što je za njih dobro, što nije dobro za njih, savjetovati na ispravan način, dati im određeno vrijeme kad se mogu igrati, a kad trebaju ozbiljno raditi i učiti, kad se mogu biti na internetu, to sve samo s jednim drugim. Isključiš internet, više nema. Uključiš, oni imaju mogućnost. Tako je rekao i na ovome duhovnom području. Uvala je ključ. Kakva će, da li će vaša djeca ostati povezana s Isusom? Oni su sada ženi i žele biti povezani s Isusom. Jer osjećaju radost i današnjih dana kad će prvi put živog Isusa primiti svoje tijelo. Jer ta Isus daje snagu, jača, krijevi. Zato, evo, na vama je odgovornost. Zato i vi nemojte zaboraviti da i vi ostanete povezani s Isusom. Ako ste vi nakalanjeni, a jeste već bili pričest i sve se hranite, onda će vam biti kudikamo lakše i ljepše živjeti povezan s Isusom, dobivajući hranu, dobivajući snagu, da možete donijeti puno dobrog ploda. Ne samo vi, nego i vaša djeca. Jer vas danas djeca radi
Vi ste za nas ponosni i sretni zbog njih. A daj Bože da budete ponosni i sretni na 10, 20, 30 godina, na kad oni odrastu, kad oni dobiju, kad vi postanete djedovi i baka, kao što su danas bili u ovoj prisutni, baka, djedova i baka, sretni, ponosni, što su evo njihova djeca mogla, imala snage, biti i ostati povezan s Kristom, jer u današnje vrijeme nije to samo po sebi razumljivo. Treba i žrtve, treba odricanja, ali mi vjernici znamo što nam je i gdje nam je prava hrana. Tko nam može dati smisao i sreću u životu? Samo Bog, jedino samo Isus. Zato trudite se da budete oni koji će u svojoj djeci biti i primjer i uzor, ali biti onaj koji će im znati pokazati što je za njih dobro, što nije dobro za njih. Sada će naši kruh pričesnici ustati. Vi možete ostati sjediti. Oni su cijelu školsku godinu vježbali, učili. I prije nego što smo mi krenuli ovdje, kad je zazvonilo zvono, mi smo, odnosno oni su pozdravili Gospod. Naučili su pozdraviti anđeo Gospod. A sada su i učili su i vjerovanje. Zato će sada oni pred svima nama dokazati, pokazati kako su naučili ono što mi vjerujemo, Boga Oca, jer Boga Sina i Boga Duha Svetoga. 3, 4. Vjerujem u Boga Oca, Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Hrista, Sina njegova jedinoga, od Gospoda našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen u Bogu Svetoga, pjevati pjesmu Hvala ti, hvala Kriste. Sada molimo
svoje krsne obećanja. Naši dobročinitelji su primili svoje krsne svijeće od svojih roditelja. Sada oni će sami za sebe reći i spovjedit ćemo vjeru. Odreći ćemo se sotone kao i svi mi i priznati čiji smo komu pripadamo. Dragi dobročinitelji, dobročinitelji, braćo i sestre, pitam vas. Odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božje? Odričemo. Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh ne naklada? Odričemo. Odričete li se sotone, začetnika i vođe grijeha? Odričemo. A pita vas, vjerujete li u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Hrista, Sina njegova jedinog Gospodina našega koji je rođen od Marije Djevice, trpio bio pokupan, dojednuti uskrsno i sjedi iz desna Otcu? Vjerujem. Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu, Katoličku, Općinstvo Svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera Crkve, njom se dišimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. A sada ćemo uputiti Bogu svoje molitve, svoje prošnje. Bože, Oče naš, Ti si nas po Kristu pozvao biti njegove mladice, a on naš trst. Stoga Ti upućujemo svoje molitve. Za to vrijeme zbor će pjevati nakon svakog retka, dođi Isuse, pogledaj me. Djedove i majke, vjeroučitelje i sve one koji su nam pomogli.
što te molim, po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodine, daj da ovim otvarstvima pristupamo s dolišnjim poštovanjem. Kad god se slavi spomen Kristove žrtve, izvršuje se djelo našeg otkupljenja po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I duhom gore srca. Amen. Hvala vam, Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasonosno da vas da i svaki zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti, Oče svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On se posle svog uskrsnuća svim svojim učenicima javno ukazao i pred njihovim očima uzdigao na nebo, da nas učini dionicima svog božanstva. Stoga sav svijet na krugu zemarsku, kliče zanosno vlastnom radošću i višnje sile s njima džavske vlasti, zadno pjevaju pjesmi koje slave bez prestanka. Thank you.
Uistinu, sveci gospodine izvore svake svetosti, tebe zato molimo rosu Duha svoga posveti ove darove da nam dostanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovano predao nam, on uze kruh, tebi zahvali, razumi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeras juze i kadeš, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći. Uzmite ti iz njega svi. Ovo je kadeš moje krvi novove vječnove saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude vam puštanje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Thank you.
Blago nama koji smo pozvani na njegovu gospu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krovom, nego sam reci riječ do veliče dušama. Prije primanja svete pričesti, najsvečanjeg dijela, čućemo par recitacija krasnog slova naše djece prije primanja Isusa. Molimo, budi nama kruh života Krista. Došli smo, ti si djeca zvali. Dođite k nama, tu radost. Isuse, u maloj bijeloj hosti, u srcu mi ostani, budi mi prijatelj, kroz život vodi me ti. U srcu mome, Isuse, ja ću te čuvati. Ponosna i sretna, ozarena lica, kliči i pjeva Isusova djevojčica. Kao ptica na grani, kao pčela u letu, ja sam danas najsretnije dijete na cijelom svijetu. Isuse moj, s tobom biću ja, neću se bojati, niti boli, niti plaći, na putu tvom. Tvoje svjetlo neka me prati, prošlo i šuvala me neska. Je samo blagoslova. Želim čestitati, zahvaliti našim novopričesnicima, prvopričesnicama, Eleonora Sureka, Iva Anđelović, Iva Šišić, Ivano Martinović, Kristina Kovačević, Laura Manić, Leoni Nevisnić, Mihajl Krznanić, Niklas Nevisnić, Petra Marinović, Ružica Marić, Valentin Karić.
izuzetno danas na primjer drugi put Isusa, svoju dušu, svoje tijelo. Ne zaboravite ostati povezan i s Isusom. Da vas grijeh ne odvoji od Isusa. Zato se trudite, nastavite, uglibiti i ostati dobro. Pućim čestitku i zahvalu vama, dragi roditelji, koji ste ih vodili i doveli do današnjega dana. Nek vam i dalji put s Isusom bude lakši i ljepši. I želim zahvaliti i njihovom vjeroučitelju, našem Mariju, koji je kroz godinu dana vodio, učio, patio. Mario, velika ti velika hvala. Djeca su puno toga nauči. Želim zahvaliti našem zboru, da smo naši mladi koji su nam uljepšali o pjevanju Svetu Euharistiju, iako nas nije smjelo biti puno, ali evo ovoliko koliko nas je tu, mi smo posjetili radost, povezanost za to. Hvala Isa Gato, hvala našoj sestri Terezini, hvala našoj tajnici Sanji za pripremanje svih ovih papira, papirologije koja je uvijek ide uz ova takva slavlja. Hvala fotografkinji, dragi Sibili, na uljepšavanju, odnosno da ostanemo trajni znak sjećanja da ne ide kroz povijest, ono što nije zabilježeno, kaže nije se dogodilo, a ovo je danas evo i zabilježeno, tako da ćemo, zahvaljujući njima, biti povezani i nakon 10-20 godina vidjeti i veliki što je bilo tada kad su ova djeca bila. I vama svima još jednako djelo vakna čestita, neka bude lijep danas i blagoslovljen ovaj dan. Pomolimo se. Tvoj nam je Sin, Gospodine, zapovjedio da ovu žrtvu prinosimo njemu na spomin. Daj da i mi s njime budemo vječni prinos tebi, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Nakon primanja blagoslova, prvo će doći djevojčice i da se fotografiraju. Nakon njih će doći dječaci, a poslije toga će onda djevojčice se ukloniti i ostaće sami dječaci. Imat će sa sobom, dobivaju na dar Bibliju. Zato, dragi roditelji, rekao sam na početku, kod vas je ono dugme koje možete ištekati uvijek i uštekati od interneta, kad ga treba ugasiti. Ima, dok će djeca vaša ali Bibliju dječju, pa pokušajte nastavite s njima riječi do krizne cijelokupnu biblijsku povijest. To su zanimljive priče, a priče koje nam puno govore, govore i otvaraju nam o našoj govori, o našoj i sadašnjosti. Nešto je bilo davno, nego što Bog i danas čini kad je čovjek s Bogom i onim trenutcima kad čovjek se udalji od Boga, kad je grešno ustao. Zato evo, neka ta Biblija bude njima putokaz, hrana za svakdanji život. Gospodin s vama. I zakon blažne djevice Marije naše prvopričestnike, prvopričestnice, sve vas ovdje nadušne vaše obitelji, neka blagoslovo svako začuva sve budući dobri Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u mir.